Lupa po bajsu, mislim. E, sad da ti u politiku to baciš. Ne, ne, ja sam mislio na... Može. Kontra bajs. Može, izvolite. Pa evo, dobar dan svima. Prije svega, drago mi je što glazbena škola Bjelovar, prije svega ravnateljica gospođa Presjećan Arva, isto tako sa profesorom Lešnikom, ponovno po 21. put se organizira svjetski tjedan, zapravo svjetski centar kulture postaje Bjelovar, pošto svi najbolji udarkaši dolaze upravo od 18. do 21. siječnja ovdje kod nas u Bjelovaru. Danas započinje, dakle, svjetski tjedan udarkaštva, 21. po redu, nije se održao samo dok je bila korona, tako da mi u gradu Bjelovaru smo izuzetno ponosni na to, partneri smo u ovom projektu, grad Bjelovar podupira sa 8000 eura, no međutim nije bitan ovdje toliko novac, koliko je i ravnateljica glazbene škole rekla, bitno je da djeca od malne dobi, dakle od vrtićke dobe praktički, od prvog razreda osnovne škole se uče glazbi i uče svirati različite instrumente. Tako da smo izuzetno ponosni na to što je Bjelovar ponovno postao, usuđen se reći, centar kulture u svijetu. Hvala. Hvala vama. Hvala vama. Pa daj da je profesor. Pa daj Sanja, možeš.